Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacije. Avionski promet u prošloj godini održao se u sjeni koronavirusa. Tako je u 9 mjeseci prošle godine zabilježen ukupan pad od 43% u odnosu na godinu ranije. Od siječnja do kolovoza lani Hrvatske zračne luke ostvarile su oko 311 milijuna kuna prihoda, za razliku od godine ranije kada je taj iznos iznosio 1,5 milijarde kuna. U prvih 9 mjeseci zabilježen je i značajan pad dolazaka aviona na splitski aerodrom, i to za čak 41%, a do kraja godine taj pad se udvostručio. Taj trend se nastavlja i u prvim mjesecima ove godine. COVID-19 opustošio je aerodrome, pa i danas Splitska zračna luka djeluje sablasno. Iako je predsezona pred vratima, kao i uskršnji praznici, uobičajene užurbanosti u aerodromskoj zgradi nema. Pokazatelj je to da se prošlogodišnji trend, kada je ostvareno tek 20% prometa iz 2019. godine, nastavio i u ovoj godini. Mi smo prošlu godinu završili sa minusom od 80%, znači svega 20% prometa iz 19. je realizacija. To je negdje 684 tisuće putnika, to je dramatičan pad, ne treba tu biti, to treba valjda jasno reći. U ovoj godini očekujemo početak oporavka. To će biti negdje oko milijun putnika. To su naša predviđanja koja su vrlo nezahvalna. U prvom redu jer epidemiološka situacija mora biti ujednačena, znate, i na emitivnim i na receptivnim tržištima. Ne možete vi očekivati da će neko tu doći ako je kod nas buja epidemija, a na drugoj strani ne. Sadašnja kriza zračnog prometa nije samo hrvatski, nego i globalni problem. Već sada je jasno kako će kompletna svjetska zrakoplovna industrija biti na 20% prošlogodišnjih brojki. Zato zračne luke očekuju jasan dogovor oko pandemijskih mjera na razini Europske unije. Ono što, dakle, prognoza u tom dijelu je vrlo nezahvalna, ali ono što očekujemo, zaista to bi bilo vrijedno, da se u najmanju ruku na razini Europske unije dogovore uvjeti prelaska državne granice koji bi bili ujednačeni, koji bi bili na neki način nepromjenjivi. To je uvjet da dobijemo nešto do ove sezone, u protivnom bit će dosta problema. Što se tiče stranih zračnih prijevoznika, njih 55 koji su do sada slijetali u Splitsku zračnu luku, za sada postoje tek najave, te su svi slotovi rezervirani. Mi smo regulirana zračna luka, što znači da svaka kompanija koja želi i hoće letjeti mora se nama najaviti, mi moramo odobriti to letenje. Ukratko, to su vam oni slotovi. Sve te kompanije su zadržavale do sad te sve svoje slotove. To vam zorno govori da oni s nama računaju. Naravno da nije realno očekivati te brojke. Oni su po uredbi EU dužni zadržati samo nekih 50 slotova da bi dobili ta povijesna prava. E sad, do tih 50% oni dalje mogu još, moraju odletiti najmanje 50%. Znači, s jedne strane je došlo do oslobađanja jednog dijela slotova, s druge strane većina njih je zadržala ta svoja povijesna prava. Što će se od toga dogoditi, zaista je teško prognozirati, tim prije kad se liberaliziralo na taj način da do 3 tjedna prije samog letenja se taj neki let može otkazati. Ali koliko će letova biti realizirano i u kojoj mjeri, još uvijek se ne zna. Ako pogledamo od EasyJeta, od SAS-a, od KLM-a, znači sve one kompanije od Eurowings-a, sve one kompanije koje su kod nas tradicionalno letile, one će naravno nastaviti u ovoj godini. U kojem obujmu, to ćemo tek vidjeti. Evo sad, 28. počinje ovaj ljetni red letenja, već 27. 8. imamo i Austrijana i Lufthansa, što znači to je neka dobra najava za iduću sezonu. Zračna luka Split je u 2019. godini ostvarila rekordni promet od 3,3 milijuna putnika. Samo u srpnju promet je iznosio 730 tisuća putnika. Protekle godine u Splitskoj zračnoj luci broj putnika bio je manji od srpanjskog prometa u 2019. godini.
Turistička predsezona pred nama je neizvjesna, a sada je još Evropska komisija predložila uredbu o uspostavi digitalne potvrde koja bi trebala omogućiti sigurno putovanje unutar Evropske unije tijekom pandemije, odnosno takozvane COVID putovnice. To će biti dokaz da je osoba cijepljena, da je prebolila koronavirus ili da ima negativan COVID test. Kako će to utjecati na turističku sezonu, još nitko ne može sa sigurnošću kazati. O sigurnosti destinacija ovisit će turistička sezona, a kako se situacija mijenja iz dana u dan, već su se neke od zemalja koje pripadaju našem emitivnom turističkom tržištu, poput Austrije i Njemačke, odlučile na savjet svojim građanima da i ove godine ostanu u svojoj zemlji. To se ponavlja, ona situacija od prošle godine, to će zemlje naravno nastojati, međutim, istraživanje pokazalo da ljudi žele putovati van svoje zemlje upravo zbog ovoga stresa koji su imali u situaciji. Iako im to zemlje fizički ne zabrane, oni će sigurno putovati. U Splitsko-dalmatinskoj županiji turistička zajednica će u suradnji sa stožerom nastojati situaciju riješiti otvaranjem 6 do 7 novih punktova za testiranje turista. Svjesni su ipak da će broj oboljelih utjecati na dolazak turista na Jadran. Na važnijim otocima u Splitu, gdje je Zavod za javno zdravstvo, trajektna luka, zračna luka i slično. Naravno, sve se to još mora potvrditi. U Zagori ćemo imati isto 2 punkta, tako da ćemo biti dosta dobro pokriveni. Najviše ovisi o stupnju incidencije, dakle na 100.000 stanovnika, dakle koliki je broj novo zaraženih i zaraženih, to je najvažnije, a procijepljenost je nešto što bi trebalo dovesti do toga. Tako da ili jedno ili drugo će ono što će biti, ali ključno je na kraju, jer imamo recimo slučaj nekih zemalja koji su se procijepili, a i dalje imaju veliki broj zaraženih. Dakle, cilj je što manji broj zaraženih, smanjiti tu stopu da uđemo u zelenu zonu. Naravno da u tom vremenu se treba što više i procijepiti i to je stvar vlade koja to treba rješavati. Akcija Ministarstva turizma pod nazivom Safe Stay in Croatia tek je kap u moru onoga što bi se trebalo napraviti. To je jako jedan dobar projekt, prije svega zbog toga što i druge zemlje to imaju, prema tome moramo i to imati, ali to nam ne garantira da ćemo mi doći do gostiju. Dakle, to je jedan projekt koji se treba odraditi i to je nešto što je dobro da mi to imamo, da mi to oglasimo na našim internetskim portalima, jer možete imati u digitalnom obliku pa oglasite internetskim portalima, ali to nije ono što vam garantira. Dakle, činjenica je da jedna promocija se odvija sa određenim odlukama, političkim odlukama, koje se sada reklamiraju u stranim novinama i u stranim portalima. Sad smo također nekad sam pročitali u Ujedinjeno Kraljevstvo da je u jednoj novini objavilo točno protokole putovanja za zemlje. Mi smo tu među zadnjima, zapravo piše nam zapravo da nam nije još to definirano. Dakle, činjenica je da još imamo vremena, ali moramo se u petu brzinu baciti. Najava uvođenja COVID putovnica ipak bi mogla znatno utjecati na odluku gosti o putovanju. Potvrde će biti besplatne u digitalnom ili papirnatom obliku na jeziku zemlje koja izdaje, ali i na engleskom. Sadržavat će kod kako bi se osigurala sigurnost i autentičnost potvrde. Te potvrde trebaju biti usklađene i provjerljive u cijeloj Europskoj uniji. Komisija poziva države članice i Europski parlament da što prije usvoje prijedlog kako bi uredba mogla bi stupiti na snagu već do ljeta, točnije do 1. lipnja. Hrvatska još na to nije spremna. Velika je borba i kad vi vidite druge zemlje koliko se trude, zapravo moramo ubaciti u petu brzinu. Ukoliko ubacimo u petu brzinu, možemo je spasiti. Činjenica je da neće biti putovanja sigurno negdje do sredine 5. mjeseca, to znamo po restrikcije drugih zemalja. Dakle, imamo još neka 2 mjeseca za izboriti se. Ukoliko mi ne stvaramo jedan pritisak sa ovakvim udruženjima i sa ovakvim događanjima, velika je šansa da će usporiti se sve to skupa i onda jednostavno ono malo gostiju koji će uopće putovati ćemo izgubiti. Zato što će preletjeti Hrvatsku i otići u neke druge zemlje koje su se jako dobro promovirale i iskomunicirale. Ove godine ne govorimo o promociji naših ljepota, kao što je svake godine, ove godine govorimo o promociji sigurnosti, o promociji jednostavnosti putovanja, o promociji na koji način je organizirano sve to da gost može uživati u svom odmoru, a ne strahovati zapravo o potencijalno COVID. Budući da nema dovoljno cjepiva, komisija želi da potvrde o cijepljenju sadržavaju rezultat testiranja na COVID-19 ili nazočnost antitijela, kako osobe koje nisu imale priliku cijepiti se ne bi bile diskriminirane, što je i bila primjedba mnogih zemalja na ovu ideju. Po podacima komisije, do sada se cijepilo samo 3,5% stanovništva Europske unije. U Splitu je otvoren počasni konzulat Republike Bjelorusije u Hrvatskoj. Visoku dužnosničku funkciju spajanja Hrvatske i Bjelorusije obnašat će Tomislav Božiković.
Split postaje središte interesa brojnih stranih država. Dokazano je to i svečanim otvaranjem ureda počasnog konzula Republike Bjelorusije u Hrvatskoj. U nas Hrvatske istorije diplomatičkih odnošenja. Odnos Republike Hrvatske i Republike Bjelorusije postoje već 25 godina, ali još uvijek nije postignuta ta razina da se otvori ambasada u obje zemlje. Za sada postoji samo počasni konzulat. Svrha počasnog konzulata temelji se na jednoj osobi u koju mi imamo duboko povjerenje. Ta osoba će povezati ove dvije zemlje i pomoći u izgradnji njihovih odnosa. Rabote nad ukrepljenjem dvostranih odnošenja. Za počasnog konzula Republike Bjelorusije u Hrvatskoj izabran je Tomislav Božiković. Kada su me pozvali uopće, kada sam dobio priliku da budem predstavnik jedne zemlje i dobio povjerenje naroda, jer narod je taj koji predstavlja narod i ljudi su oni koji rade posao. Bila mi velika čast, nisam se dugo premišljao, iako sam znao za nekakve stigme koje postoje unutar cijele ove priče, zato što sam bio u Bjelorusiji, vidio sam to tržište, vidio sam te tvornice, vidio sam što oni imaju nama za ponuditi, a vidio sam i veliki prostor onoga što mi imamo njima za ponuditi, to je plasirati na njihovo tržište. Svečanom otvaranju ureda počasnog konzula Republike Bjelorusije u Hrvatskoj nazočio je i bivši predsjednik Republike Hrvatske Stjepan Mesić, koji i danas njeguje prijateljske odnose s ovom istočnoeuropskom državom. Mislim da je ideja da se u Splitu otvori počasni konzulat dobra, a mi moramo otvarati što više suradnje sa zemljama Euroazije, ali i sa drugim zemljama. Na ovaj način lakše će se sklapati poslovi između dviju zemalja, što će doprinijeti razvoju Dalmacije i Splita kao njenog središta, budući da je Bjelorusija zainteresirana za brojne proizvode s ovog područja, istaknula je Emilija Vučinić-Margeta iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske. Svako predstavništvo strano u Republici Hrvatskoj doprinosi približavanju ljudi jedne i druge zemlje, što je jako važno za sve odnose, naročito ono što je u Hrvatskoj najvažnije za razvoj turizma. Ogroman je prostor i ogromno je tržište Bjelorusije koje je gladno nekih proizvoda i usluga koje Hrvati mogu ponuditi. Isto tako sirovine materijali i gotovi proizvodi koje mi možemo dobiti od njih su nam prijeko potrebni. Iako je konzulat tek sada predstavljen široj javnosti, rad na upoznavanju odnosima i razmjenjivanje ideja traje već neko vrijeme. Prošlo od mog imenovanja već više mjeseci, danas je ovo samo ceremonija koja se trebala održati radi nekakvih protokolarnih i diplomatskih odnosa. Mi smo s radom već počeli, imamo konkretne rezultate. Nadamo se samo da će nam COVID što prije dozvoliti nesmetana putovanja, tako da će se rezultati jako, jako brzo vidjeti. Jedna od najvažnijih spona koja će biti itekako značajna za povezivanje Hrvatske i Bjelorusije su najavljeni direktni avionski letovi. Načelno, ono što je veliki uspjeh za Hrvatsku, za Split i za Dalmaciju, što ćemo mi veliki broj letova preusmjeriti iz nekih drugih zemalja i već je dogovoreno da ti letovi više neće ići prema Tivtu ili prema Grčkoj, nego imamo konkretan broj letova koji dolazi za Split. Belavija nacionalna kompanija je već pokrenila pregovore, mi smo posredovali, tako da samim brojem letova koji će se povećati Splita, ko sretnije od nas da do godine na rivi imamo veliki broj bjeloruskih turista. Nema sumnje kako će upravo ovim potezom, otvaranjem bjeloruskog konzulata u srcu Dalmacije, gradu Splitu, prijateljski odnosi Hrvatske i Bjelorusije doseći još višu razinu s mnogobrojnim pozitivnim ishodima. Oko 4000 osoba u gradu Solinu dobit će uskrsnice u obliku bona u vrijednosti 200, odnosno 300 kuna. Biće ih moguće preuzeti u prostoru gradske uprave Solin do 31. ožujka. Donosimo tko ostvaruje mogućnost preuzimanja uskrsnice grada Solina. Kao i svake godine, grad Solin dijeli uskrsnice koje će itekako dobro doći umirovljenicima i nezaposlenima s područja najmlađeg grada u Hrvatskoj, posebice u vrijeme epidemije koja još uvijek ne jenjava i uzrokuje mnogobrojne krize. Pored ovog ulaganja u djecu, mlade obitelji, naravno da nikad i cijelo ovo vrijeme nismo zaboravljali naše starije sugrađane i socijalno potrebne, tako da smo ove godine, evo mojim zaključkom, zapravo danas je započela podjela uskrsnica za sve umirovljenike koji imaju mirovinu ispod 2500 kuna. Uskrsnice će se dodijeliti i socijalno ugroženim obiteljima. Za sve socijalne potrebne koji su korisnici Centra za socijalnu skrb,
za sve nezaposlene koji se vode na zavodu za zapošljavanje, tih korisnika je blizu 4000. Iako se ne radi o velikim iznosima uskrsnica u obliku bona, one će zasigurno doprinijeti makar bogatijoj trpezi za uskršnje blagdane. Iako je to simboličan iznos 200 do 300 kuna, ipak da ćemo bar na neki način uljepšati ovo uskrsno vrijeme našim sugrađanima koji su najpotrebniji. Uskrsnice će tako dobiti svi umirovljenici čija osnovna mirovina mjesečno iznosi do 2500 kuna u iznosu od 200 kuna, isključujući one koji ostvaruju inozemnu mirovinu temeljem međunarodnih ugovora. Bon mogu preuzeti i osobe starije od 60 godina života, koje ne ostvaruju i nikad nisu ostvarivale dohodak od nesamostalnog rada, dohodak od samostalnog rada ili dohodak od imovine i imovinskih prava, ili drugi dohodak po bilo kojoj osnovi, kao i nezaposlene osobe koje se vode u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje ispostava Solin. Uskrsnicu mogu ostvariti korisnici zajamčene minimalne naknade, doplatka za pomoć i njegu i osobne invalidnine od Centra za socijalnu skrb ispostave Solin. Na Marjanu su postavljene drvene klupe i stolovi, takozvane piknik zone. Postavljene su i za vježbališta na Benama, pored Golubarnika i na platou pokraj Zoološkog vrta. Kako Marjan ne bi bio samo šetalište i mjesto na kojem je rekreacija u prvom planu, već i izletište, mjesto odmora i uživanja u bogatstvu prirode ovog neprocjenjivo blaga grada Splita, u sklopu europskog projekta uređene su piknik zone. Mi smo korisnici projekta, EU projekta Marjan brdo prošlosti, oaza budućnosti. U sklopu njega, sukladno dinamičkom planu, došlo je na red nabava broj 18, a to je postava piknik zona i vježbališta na otvorenom. Dakle, vježbalište na otvorenom je završeno, to je dio te nabave, a piknik zone su sad u fazi, jedan dio je montiran, jedan dio će se montirati te završiti sukladno dinamičkom planu do svibnja ove godine. Prije izvođač radova su parkovi nasadi, znači savjestan jedan izvođač koji će poštivati dinamički plan, te u sklopu same postave tih piknik zona vodili smo računa u samoj postavi da su to najfrekventnija mjesta na Marjanu, da je puno drvo, dakle minimalni utjecaj na okoliš. Piknik zone uskoro bi trebale biti potpuno završene. I još je ostalo za završiti, znači samo isplanirati teren, postaviti humus i panoe plakate, oznake dakle samih tih piknik zona. Nova mjesta za druženje Splićana u skoroj budućnosti i posjetitelja grada pod Marjanom bit će upravo na ovim piknik zonama i za vježbališta na Benama, pored Golubarnika i na platou pored Zoološkog vrta. Radi se o dvije lokacije podijeljene na dva dijela, tako da možemo reći o četiri, a postavlja se, znači, sve ukupno 16 piknik zona, znači 16 stolova i pridružimo tu i stolice. Dakle, četiri su kod vježbališta na otvorenom, četiri su kod staroga staklenika i osam će ih biti postavljeno na prvom vrhu, kod Zoološkog vrta. Dolaskom proljeća i ljeta nema sumnje da će ova mjesta itekako zaživjeti. A cilj nam je, dakle, u budućnosti Marjan napraviti mjesto koje neće biti samo za prolaz rekreativna zona, nego i za odmor i rekreaciju. Dakle, ljude zadržati na mjestu da uživaju u toj prirodi i da žive s njom na neke. Ukupan iznos radova piknik zone je 150 tisuća kuna s PDV-om. Radimo isto tako i zone od prve vode pa sve do invalidske plaže, dakle zone uz plažu koje ćemo mi održavati kao javna ustanova, vlastiti sredstvima ih radimo, ima ih 128, isto tako da naši korisnici mogu u toku ljetne sezone boraviti na jedan drugačiji način nego do sada na kupalištima koji su prisutna od prve vode pa sve do invalidske plaže. Osim piknik zona koje bi uskoro trebale biti finalizirane, u tijeku je i zamjena željeznih vrata na Marjanu koja će zamijeniti adekvatna vrata od prirodnih materijala. Zanimljivo je da će nova vrata mijenjati i boju, a taj projekt vrijedan je oko 190 tisuća kuna. U fazi smo sada da demontaža je napravljena od strane izvođača postojećih vrata koje smo imali, te očekujemo kad se osiguraju spojevi i pripreme vrata, dovoz jednog i drugog krila, te uskoro montaža i puštanje u probni rad. Nova vrata na Marjanu trebala bi zasjati kroz sljedeći tjedan. Ja se nadam da će, ako nam je vrijeme dopusti i imamo neki mali problema kroz montaže, ali sve skupa sredinom sljedeće sedmice, do kraja sedmice bit će pušteno u rad. Pri dolasku na Marjan tako ćete zateći mnoštvo radova, dok su neki tek u planu. Mi isto tako se u sljedećem periodu, na
nakon što zaokružimo financijske konstrukcije, planiramo pokrenuti niz drugih projekata mi kao javna ustanova, dakle od revitalizacije Marijanskih skala pa sve do zaštite granica Marijana, dakle postava žičane ograde sve do prve vidjelice i na kraju kraja učiniti Marijan sigurnijim od vanjskih i od unutarnjih utjecaja. Dakle, imamo raznih primjera gdje se Marijan devastira, mi ćemo to pokušati vratiti u ono stanje da Marijan bude revitaliziran u pravom smislu i pristupan korisnicima onako kako oni to zaslužuju. Sljedeći važan korak u obnovama na Marijanu tako će zasigurno biti Marijanske skale. Marijanske skale, dakle, ja pratim od kad sam došao na ovu funkciju, dakle, one su od Tudorovog čempresa pa sve do tamo prve vidjelice stvarno zahtijevaju jednu rekonstrukciju da budu i sigurne za same korisnike, a ograda koju ćemo postaviti, mi smo na kraju krajeva i postavili jedan dio, čekamo sada financijska sredstva i proračuna za drugi dio da to pružimo sve do vidjelice i da zaštitimo sa sjeverne strane ulaz u Marijan, jer imali smo puno da kažem na neki način prodora od neodgovornih ljudi i vandalizama koje želimo na neki način spriječiti da zaštićeno područje bude stvarno zaštićeno. Ono što je sigurno, Marijan vapi za obnovom i ulaganjem, a neke od pozitivnih promjena su nova vrata kao i piknik zone. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa doznajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav!